toga bila inspekcija koju je ministar nezakonito i nemoralno nahuškao na admirala, nenadležna inspekcija, je donijela nekakav zaključak. Čak i takva inspekcija da je to nereguliran prostor. To je to, ja sam vrhovni zapovjednik, ministar nije, gotovo, kraj priče. Kraj priče, ali to premijer čak nije ni spominjao. Možda i ne zna za to. Mada je odgovor. Dakle, ne držim odgovornim ovog Gabikinog partnera Jaglaca iz Vinkovaca, Marija Banožića. Sad kad počnu izlaziti ovi SMS-ovi, čudo će biti. To će biti veselje, tek tako, na sve strane svijeta. To je ministar obrane, čovjek koji više treba biti u istrazi. Kao i Marko Milić, poznatiji kao Jutel Bata, iz dinastije Jutelovca, koji je, dakle, potpuno dokazan. Radi toga su ljudi privođeni. Bandić, njegov suradnik, radi manjih stvari. Su bili u istrazi, bili su u Remetincu i samo ih iznenada smrt zaustavila i prepriječila se između njih i provođenja pravde. Šta radi Milić na mjestu glasnogovornika hrvatske vlade, gdje je došao nakon bar mitve ili nakon prve pričeste, kao potpuno neiskusan, bezvezni ono kadar Andreja Plenkovića, po očinskoj liniji, jer su tateki bili zajedno u nadzornom odboru, odnosno upravnom vijeću Slobodnog tjednika, najzloglasnije kosovsko-udbaške kreacije iz 90. godine. Tamo su se upoznali, ok? Je li tu nešto sporno? Hoće li to netko opovrgnuti, hoće li netko demantirati? To je to društvo. I taj Marko Milić, dakle, ispod svakog praga hrvatska tolerancija, taj prag je visok, ali se ipak negdje definirao i uspostavio na tome što je dopušteno, a što nije dopušteno. Pa ljude su hapsili i privodili Bandića. I onda je ovaj derkaucion Trege Hanžeković nosio 2 miliona eura kaucije, odnosno bejla, jamčevine, da bi ga izvukli iz zatvora. Sad njegova kćer, zajedno sa Plenkovićem, dila, radi poslove i pokušava mene difamirati. To je sve tako jasno. Kome tu išta nije jasno? Ali da se vratimo na, dakle, na ono prvo. 24. drugi, ti ćeš nas, braco, dijeliti kao naciju na takvim stvarima. Ovi momci i cure su danas prisegnuli hrvatskom ustavu. Vrlo kratko i jasno. Nema riječi ni o NATO-u, ni o Ukrajini. S kojom možemo simpatizirati, ne moramo imati isti stav. Ja sam 2014. bio predsjednik vlade. Bio sam član Europskog vijeća, kada je bio državni udar na Majdanu i kada je počeo taj užas u Ukrajini. Bio sam premijer i kada je potpisan sporazum iz Minska. A onda jedno vrijeme nisam bio, sad sam predsjednik. Dakle, ja sam svjedok čitavog vremena. Plenković je bio običan parlamentarac. Ništa. Poslali ga tamo da se slika. Dakle, ja sam svjedok vremena. I Orban je svjedok vremena. Moji neistomišljenik, ali u nekim stvarima mislimo slično. Mislimo slično. Samo nekim stvarima. Dakle, ali to nije razlog i nije osnova da se dijelimo kao nacija. Kakav je to 24. drugi? To je izjava predsjednika vlade. Dakle, ne ustav, ne obaveza da služimo, ne obaveza da se sastanemo, da provedemo imenovanja, da objasniš svom potrčku, Jaglacu, da ne može držati u ladici prijedloge za imenovanja najviših zapovjednika koje mu šalje ustavom i zakonom nadležni načelnik glavnog stožera i to stavlja u ladicu, odnosno ne daje na nacionalno vijeće HDZ-a, ali onda mi povremeno baci nekakvu drugu kost preko plota, neko imenovanje u Grusoji, pa nešto u obalnoj straži. To se tako ne radi, gospodo. Dakle, to tako radite u HDZ-u. Stranci osuđeni za kriminal. Koje je gora od nego vrijeme sa nadra. Ovo je gore. Predstojnik ureda predsjednika vlade je tip koji moramo biti zahvalni jer je iz Pariza došao u Zagreb. Lažno se prijavio na Dugom otoku. Počinio je kazneno djelo. Mens rea, dakle, jasna namjera i svijest o protupravnosti. Što bi se na engleskom reklo guilty mind. Krivi duh, kriva misao. Svijest o krivnji. I nikom ništa. To se smije. Da bi dobio državni stan u Jurišićevoj. To su njegove suradnice. Marko Milić, poznati kao Jutel Bata. Momčić, koji sređuje poslove u državnoj firmi. Nekom tipu koji ne zbunjava uvjete. To je sve dokazano. Za to postoje materijalni dokaz. To nije rekla kazala. To nije priča, čuo sam negdje, prepričao mi je netko, govori se, čaršija bruji. Imamo dokaz. Nešto što se na sudovima hrvatskim drugim sudovima tretira kao materijalni dokaz. Dakle, momak je intervenirao u postupak praktički javne nabave, zapošljavanja.
Mogu bi pitati, je li to možda nekom više trebalo nego tom timu i HDZ-u? Je li možda neko u Zagrebu koji je zakinut za posao i nije ga dobio, trebao taj posao više nego tip koji se lažno prijavio u Buzetu, pa onda on sljedeći dan došao u Zagrebu u režiji Marka Milića. Ljudi, to je kazneno djelo, za to se ide u rešt. I dok se to ne dogodi, i dok ne vidim da se događa, tužitelje koji u tome pasivno postupaju, smatram suučesnicima. Isti je slučaj sa Banožićem prije godinu i koliko dana, gdje je ustanovljeno šta je, vidi se, mens rea, jasna namjera da se država ošteti i da se oni koji zloupotrebljavaju javni državni prostor u najmu zaštite da ih se ne izbaci iz tog prostora. Epilog, država je izgubila nekoliko milijuna kuna, ogroman novac. Ljudi idu u zatvor radi 4000 kuna. Ovi razbojnici pustoše gdje im padne na pamet. I meni Plenković govori o tome da neće surađivati, da sam ja ovo dao kao nekakvu dimnu zavjesu. To je pismo iz 12. mjeseca. I od 12. mjeseca čekam da vidim hoće li gospodin Gojenac na to reagirati. Neće. Dakle, on se lopta sa Hanžekovićkom, koja je bila najlošiji učenik u povijesti klasične gimnazije, koju je Čača sredio da završi školu, koja je imala uvijek po nekoliko jedinica, i za koju nije jasno kako je završila školu, ona se bavi drugom djecom. I onda Plenković meni govori da ja sredim situaciju u svojoj obitelji. Čovjek koji je zaposlio na čelu aerodroma u Dubrovniku svog šogora, brata svoje žene koju je upoznao u klubu HDZ-a u Saboru, tamo samo najbolje profesor bio u Saboru, kojem neki Ujak ili Stričević je u Makarskoj dobio istaknuto mjesto. On meni priča o obitelji. Ko je u mojoj obitelji dobio išta nezasluženo? Ko je u nekom nadzornom odboru? Ko je predsjednik? Ljudi se penju u Dalmaciji po stupovima, kao bivši razvlačeni hrvatski branitelji, i rade najteže fizičke poslove u državnim firmama koji uopće rade u 55. godini života. Moja supruga je članica upravnog odbora Europske agencije za lijekove. Ok? Europska agencija za lijekove, kao sveučilišni profesor koji će ići u penziju za 12-13 godina. Tamo je izabrao Europski parlament. To je onaj gdje se Plenković slikao i naslikavao. To radi pro bono. Ne dobija euro za to. To je sve. Pa se vi bavite mojom obiteljom, obitelj, i bavite se. Nemam problema s tim. Dakle, to je cijena koju svatko u javnom prostoru mora platiti. Voli to, brate. Dakle, puca koža. Habeju se kosti iz globova. Međutim, idemo razgovarati o tebi. Ljudi, vi se gušite u korupciji. Ovo je gore nego vrijeme Sanadera. Sanader je krao sam. I tu i tamo, u tome mu je bio najveći grijeh u HDZ-u, što mu to nisu tolerirali. Plenković je zaštitnik. Možemo to reći na latinskom. Ispravit će me Učo iz Jutarnjeg lista. Nekakav trkanjec, potrkanjec, koji onda dobije po nosu od šefa katedre za klasičnu filologiju, jer ni to ne zna. Možemo se nadmetati, ali to je gruba igra, jeste li spremni na to? Imate li kožu za to? Da imate obraz debljine čizme Himalajke, ovakav, to znam. Da nemate nikakvih problema živjeti u državnim stanovima, da nemate nikakvih problema zapošljavati nekakve protuhe, izmišljati radne mjesta za njih. I taj mali je i dalje, da sam govorio, vlada. I taj Plenković misli ići u Brisel, pa uhapsit će ga neko prije toga, tamo će ga uhititi, radi svega što se radi. On zaista ima neku... Mislim, mi smo kao zemlja kompromitirani. Ovo što se događa sa europskim tužiteljima je katastrofa. Bili smo imuni od toga, odnosno imali smo nekakav interludi od 5, 6, 7 godina ili 4 godine dok sam ja bio na vlasti. I zadnje 2 godine Jadranke Kosor, kad se nije kralo, da se tako izrazi. Ovo je strašno.